Klizalište u Zaprešiću radi do kraja siječnja ove godine. Mi smo tu do 29.1. Prvenstveno tu idemo sa ovim radnim vremenom radi same škole klizanja koja se mora radi naših vrtićanaca produljiti jer nisu svi stali u 12. mjesec. Tako da smo radi njih, ali i radi naravno naših građana koji dalje mogu klizati, znači do kraja prvog mjeseca. Iako su adventska događanja iza nas, na Zaprešićkoj šetnici zabava ne prestaje. Uslijed klimatskih uvjeta svjedočili smo otkazu Snježne kraljice, ali komunalno Zaprešić klizalištem uspješno upravlja. Ova godina je bila stvarno izazovna. Od 12. mjeseca gdje smo imali jako puno kiše, gdje nam je kiša sama prvo nam je podebljala sloj leda, a poslije nam je i radila rupe po ledu. Onda nakon toga smo evo sad imali ove skoro proljetne temperature i jednostavno nam radi same količine leda koja je debljine, stroj sam čiler ne može adekvatno hladiti da taj led bude kak spada na tim temperaturama, nego smo na površini uvijek imali u toku dana tanki sloj vode, ali evo, uspjelo se to sve održati. Za održavanje klizališta potrebno je gotovo 10 ljudi. U prvoj smjeni, znači imamo 3 ljudi u smjeni, koje jedan je na blagajni, jedan izdaje klizaljke, a jedan je tu da kontrolira red na samom klizalištu, na ledu. Tu je naravno i noćni rad koji obuhvaća preko noći sanaciju potrošenog leda, ponovni znači nadoljevanje vode, saniranje i glađenje samog leda. Tako da je to 5-6 ljudi konstantno tu angažirano u ova 2 mjeseca. Zaprešićkom klizalištu nije predviđena ista sudbina kao što je ona sljemenskog projekta. Ili će izdržati klizalište? Ja se nadam da ćemo mi izdržati, tako da neće biti problema. Ako smo sve sad ovo prošli, mislim da ćemo i ovo do kraja još uspjeti. U cjelini popularnost klizališta je dobra. 12. mjesec nam je recimo bio malo lošiji nego i prijašnjih godina, ali ok, tu smo najviše bilo problema sa vremenom. Gdje smo par vikenda imali dosta kiša. I naravno dio sigurno odneslo i svjetsko nogometno prvenstvo, pa ljudi nisu toliko dolazili, ali zato sad za vrijeme praznika je stvarno posjećenost bila jako dobra. Najčešći su klizači, jasno, djeca. Klinci, roditelji dolaze sa malom djecom, uvijek ima i starijih ljudi koji hoće i naučiti klizati, doći malo vidjeti kak je to na ledu. Komunalno Zaprešić zadovoljno je posjećenošću. U globalu je, evo, stvarno ove godine ja mislim da je i cijeli advent i sve i klizalište bilo dosta dobro, naravno vrijeme nas je tu malo zezdalo, ali imamo jako dobre povratne komentare vezano i na okićenost i sve u gradu. Tako da ja mislim da je ova godina bila uspješna. Pošto je krenula ponovno škola klizanja, klizalište radi od 12:30, od 12:30. Do 10 sati je sad trenutno, ali vidjet ćemo sad u ovom periodu kako će biti ukoliko neće biti posjeta na večer. Mislimo da će biti kao i prijašnjih godina do 20 sati. Vikendima smo od 10 ujutro do 22 sata na večer. Cijene su znači 15 kuna je najam klizališta i 7,5 kuna vam je najam klizaljki. To su 2 € za najam klizališta i 1 € za klizaljke ukoliko nemate svoje.